U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji si na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo nas, dragi polaznici naših biblijskih večeri, na početku novoga serijala posvećenom Evanđelju po Marku. Večeras ćemo imati jedan uvodni susret, nešto ćemo uvodno reći čemu bismo se smjeli nadati ili koje bi bile nosive misli ovog Evanđelja, s kojom nakanom je pisano, koje glavne ciljeve ima pred sobom, a onda ćemo sljedećih večeri uzimati odlomak po odlomak i polako hodočastiti kroz riječ Božju lomeći je onako kako je ona razdijeljena u našoj liturgiji i tu će onda biti i većih i manjih odlomaka, no o tome kad bude došlo. Svako od kanonskih evanđelja, pa i ovo po Marku, nastalo je u krilu prve crkve i zato je izraz vjere te rane crkve, ranoga kršćanstva. U dramatičnim vremenima, kako je ono nastalo, bilo da se radi o vremenu Klaudijevog progona kršćana, bilo da se radi o židovsko-rimskom ratu 70. Neki smatraju da je nastalo prije toga rata, neki u jeku, neki poslije rata. Autori se razlikuju. U svakom slučaju, vremena i prilike su bile dramatične i požurivale su njegov nastanak. Tako da je Evanđelje po Marku nastalo manje iz možda literarnih ili bibliofilskih pobuda radi kompletiranja Evanđelja, radi toga da nastane i ova književna vrsta i tako dalje, a više je njegov nastanak uzrokovan povijesnim i psihološkim razlozima. Isusovi učenici, zajednica koja je iznjedrila ovo evanđelje, bili su uvjereni da su kao crkva, zajednica Isusa Krista, koja treba hrabro svjedočiti iskustvo kraljevstva Božjeg. Kršćani kojima se obraća evanđelist Marko nailazili su na velike poteškoće i prijetnje koje je trebalo nadvladati. Stoga ne začuđuje da će u krupnom planu evanđelja kojim Marko upućuje stojati pitanje. Moćni učitelj i istovremeno odbačeni Mesija, je li moguće da Isus jedno i drugo u sebi objedinjuje? Evanđelist će tijekom svoga dijela pripovjedanjem pružiti prikaz ovih međusobno suprotstavljenih stvarnosti. Poučavat će svoje slušatelje, svoje čitatelje, kako je za svačanje Isusove osobe potrebno prihvatiti obje ove stvarnosti. I moćni učitelj i odbačeni Mesija. Što više, te dvije stvarnosti, koliko god različite bile, one su, gled paradoksa, nerazdvojene. Isusovo moćno djelovanje za posljedicu imat će neprihvaćanje i odbačenje. Ali Isus će to odbačenje, koje ide sve do osude, do progona, do muke, do smrti, on će ih slobodno prihvatiti i time će vjernicima otvoriti dublji uvid u svoj identitet. Kršćani u ranim zajednicama od kojih se crkva sastojala, pa i oni kojima evanđelist Marko upućuje ove retke, već su iskusili slobodu u odnosu prema Isusu i Ocu Nebesku. Primili su Duha Svetoga koji njihovim srcima kliče Aba, Oče, osjetili su što to znači imati istinsku slobodu pred Bogom koji je moj Otac. Sada, uslijed ovih dramatičnih prilika u kojima evanđelje nastaje, oni su ovoj slobodi ponukani proširiti vidike. Pozvani su promatrati tu slobodu u Isusovom životu, u njegovom stavu pred odbačenjem,
pred teškoćama, prijetnjama, pa i pred samom mukom i smrću. Isusova sloboda i snaga, nutarnja snaga kojom je išao kroz sve teškoće i navladavao prepreke, pa i samu prijetu smrti, predstavljala je poziv razriješiti pitanje. Kako on, siromašni tesar iz Nazareta, koji je završio na križu među razbojnicima, među banditima, koji je ubijen od vjerskih vlasti kao hulitelj, a od civilnih kao prevratnik, koji je skončao tom sramotnom smrću na gredi križa, kako on može biti začetnik života? Kakav život on može nuditi onima koji ga slijede? U potrazi za odgovorom na ova pitanja, odakle Isusu sloboda da ide hrabro, unatoč ili usprkos svemu, i kakav život on može dati, kako on može biti začetnik novoga života, tražeći odgovor, oni su posegnuli u jedinom mogućem smjeru. Promatrati Isusov život, poslagati sve one kockice, sve one prizore iz toga života koje su im bile poznate, da bi kompletirali sliku, da bi spoznali o čemu se tu zapravo radi. Naravno, u svemu tome najupečatljivije je bilo ono posljednje. Ono što su posljednji doživjeli, a to je bila Isusova tragična, krvava smrt i naravno susret s uskrsnim Isusom. Križ je stršio sa svojom strahotom, sa svim besmislom, žalošću i razočaranjem koje je u njima pobudio. Tih dana sjećaju se, potonuli su. Sve što su mislili da znaju, sve je bilo sravnjeno sa zemljom. No, bez križa nije se mogu shvatiti Isusa Krista. Dakle, Isusova strašna smrt imala je smisla. Nije bila slučajnost, nije bila nesreća na radu, nego imala je svoje mjesto. Kazat će kasnije sveti Pavao poslanicama, nekdje dok znati među vama ništa drugo nego Isusa Krista i to raspetoga. Upravo njega raspetoga propovijeda. Imajući pred sobom ovaj cilj, imajući pred sobom i predaju primjenu svetog Petra i drugih crkvenih izvora, evanđelist Marko se latio pera i počeo pisati svoje evanđelje. Vidimo prema ovom spisu, bio je veoma vješt pripovjedač. Njegovi pripovjedni dijelovi živahni su, inteligentni i tako da on uspjeva, ne narušavajući sklad i ritam, istaći nijanse u stavovima pojedinih likova. Ne samo to, uspjeva pažljivog čitatelja uvući u svoj tekst, uvući u radnju, kao što je to inače odlika kvalitetnih umjetničkih dijela. Iako su njegovi opisi uvijek složeni po određenoj schemi, prvo navodi okolnosti, onda navodi što Isus čini ili što govori, onda kako reagiraju prisutni, ipak Marko uspjeva u svojem evanđelju izbjeći monotoniju. Uz obilno navođenje detalja koji daju šarolikost i sugeriraju unutarnji svijet aktera u radnji, tome uvelike pridonosi i živahnost njegova pripovijedanja. Njegov Isus je vrlo živ. Sad je na obali Galilejskog mora, sad je pritješnjen usred gomile koja ga tiska, sad znade iščeznuti i nema ga, apostoli ga traže, kamo je nestao. Eno ga već u sljedećoj zgodi, nema vremena čak ni za jelo, toliko je mnoštva oko njega, pa onda spava umoran na jastuku, za vrijeme oluje, u čancu, na jezeru, predvodi svoje učenike prema Jeruzalemu i križu, žalosti se pred tvrdoćom i okorilošću farizeja, pred njegovim djelom, ozlovoljuje se nad svojim učenicima ili na njegovom licu se vidi simpatija, ali ponekad i čuđenje s nevjerom. Kako to da ne mogu vjerovati? Čudio se njihove nevjere i zbog toga nije mogao učiniti nijedno čudo. Marko voli pustiti svome čitatelju
neka se s vremena na vrijeme sjeti onog što je već prethodno bilo rečeno, tako da se pojedini izrazi ili dijelovi rečenica povremeno pojavljuju i to u ustima različitih likova. To je jedan od načina da bi svoga čitatelja koji prati što tko govori, razmišlja o tome zašto netko baš ovo govori, da bi čitatelja uvukao u ranu. Njegov čitatelj poznaje već konačni ishod cijele ove priče, on zna što se u konačnici dogodilo s Isusom, da je na koncu bio nosio svoj teški križ, da je na križu razapet, da je umro, uskrsnuo, ali sada prateći evanđelje od početka, on gleda pojedine likove i bilježi njihove reakcije, gleda kako se ti likovi, svaki od njih ponosom, ponaša tijekom radnje i može ih uspoređivati. Može kompletirati svaki lik u sebi i može ih međusobno uspoređivati. I uspoređivati sa samim sobom. On će pratiti reakcije učenika koji Isusa slijede izbliza pa su začuđeni, zapanjeni, otima im se uzmi. Tko je ovaj? Praćenjem njihovog sazrijevanja, ali i njihovih promašaja kojih nije bilo malo, praćenjem Isusovih uputa koje će oni vršiti ponekad, a ponekad neće vršiti, čitatelju se kompletira slika idealnog učenika kakvog evanđelje po Marku želi predložiti crkvi. Dakle, pojedini konkretni likovi u radnji da, ali pošto ti pojedini promašaju prije ili kasnije, onda čitatelj naslučuje kakav bi to bio idealni učenik. Ovdje do izražaja dolazi ono što vrijedi za sva četiri kanonska evanđelja. Potreba kontinuiranog čitanja, znači iz zgode u zgodu, bez preskakanja, bez posuđivanja iz drugih biblijskih knjiga, iz drugih evanđelja, aha sad mi baš treba, baš mi lijepo na druga zgoda, da malo rasteretim, ovdje je situacija sumorna, malo ću posuditi neku lijepu zgodu iz druga evanđelja, ne. Evanđelje po Marku, pa i druga kanonska evanđelja čita se od zgode do zgode. Prati se radnja, jer ta radnja ima svoju dinamiku, ako hoćemo, ona ima svoju unutarnju logiku. I tek tada je moguće uočavati tolike nijanse koje je pripovjedač, evanđelist Marko, utkao u svoj tekst, preko kojih nijansi on nama dočarava Isusov lik, obogačuje ga, produbljuje taj lik, ali isto tako nijansira pojedine druge likove, gdje onda čitatelj napreduje i uspoznaje pojedinih likova i uspoznaje idealnog lika koji stoji između svih. Ako se pitamo po pitanju tema, što ćemo reći u tematskom smislu kako je ovo evanđelje? Ono je više nego li sva druga usredotočeno na osobu Isusa Krista. To je također evanđelje po Ivanu, možda više nego druga evanđelja, ali Marko tu svakako na jedan njemu vlastit način prednjači. Dobiva se dojam kad čitate to evanđelje, ako ste čitali neka druga s tumačenjima, kad uđete u evanđelje po Marku, kao da su u strane velike teološke teme, teološke dubioze, raščlanjivanja, distinkcije. To je samo privid. Nije baš istina da u njemu nema velikih teoloških tema, ali Marko je toliko u krupni plan izvukao središnju temu svoje teologije, da se onda ove druge teme nekako čine veoma prikrivenima, veoma onako ostavljenima u drugom planu. Koja je krupna tema ili središnja tema Markovog evanđelja? To je svakako kristologija, to je govor o Isusovoj osobi. Naime, Isus će na početku evanđelja navijestiti kraljevstvo Božje i gledajući s književnog, s literarnog stajališta, svakako je kraljevstvo Božje prva otvorena tema. Međutim, pošto je kraljevstvo Božje prisutno u Isusovoj osobi, Marko će onda svoj objektiv usmjeriti na Isusovu osobu. I pratit će Isusa izbliza, sve će podrediti
prikazu njegove osobe, reakcije pojedinih likova također će služiti dubljom upoznavanju Isusove osobe. Pa i kad Isus čudesa čini, ono što najviše zaprepašćuje, što fascinira, to su samo mala prosijavanja kraljevstva Božjega prisutna u Isusovoj osobi. Ili kad Isus bude, na primjer, stišao oluju na jezeru, učenici, ako čitamo evanđelje po Marku, vidjet ćemo, oni ne raspravljaju o čudu koje se dogodilo, nego sa čuda smirenog mora svoj pogled dižu prema Isusu i pitaju se, tko je ovaj? Ili Isus često se spominje u evanđelju po Marku naučava. Ali u prva tri poglavlja, na primjer, nigdje se ne kaže što on to naučava. Pa će se onda reći u četvrtom poglavlju, pa onda opet imamo pauzu, naučava, ali ne piše što naučava. Zašto je tako? Zato što evanđelist Marko želi predstaviti svom čitatelju, prva Isusova nauka je samo njegova osoba. Njegova osoba progovara djelima, progovara postupcima, progovara vrijednostnim sudovima i to je najveća nauka. A za tu najveću nauku nisu potrebne duge priče. Ovo je jedan od razloga zbog čega iskusni duhovnici običavaju svome, da kažem tako, štićeniku, onome koga oni vode, kao duhovni vođe, predložiti mu za čitanje evanđelje po Marku. Zato što ono relativno jednostavnije, s manje teksta, živih opisa, gdje zapravo progovara Isusa osoba, cijelim svojim bićem, i kad hodi, i kako hodi, i kamo hodi, govori li, ne govori li, njegove reakcije na njegove učenike i tako dalje. Reakcije na one koji ne misle isto kao on, njegovi vrijednosti sudovi, za koje nije potrebno puno rečenica da bi se oni izrekli. Tako da, od retka do retka, od poglavlja do poglavlja, Isusova osoba je stvarnost koja se malo po malo otkriva. Možda bi se moglo reći da je središnji naglasak Markove teologije zapravo promatrati, ponirati misterij osobe Isusa Krista, uvući čitatelja u to poniranje, ne bi li ga nekako približio toj tajni koja se zove Isus Krist. Očitovanje ovog misterija Isusove osobe svoj vrhunac ima u događaju njegove muke, smrti i uskrsnuća. Ono tako često ponovljeno pitanje, tko li je ovaj koje prožima evanđelje po Marku, kad se dođe do muke, smrti i uskrsnuća, ne samo da će zamuknuti, nego će potpuno nestati s iščeznućem učenika koji će svoga učitelja napustiti, kad bude najteže, pa i učenika koji će i uskrsnog Isusa, kad ga budu vidjeli, također nespremno prihvatiti. Morat će prekoriti njihovu nevjeru. Dakle, misterij Isusove osobe, koja je od početka u svakodnevnim okolnostima bila učenicima sakrivena, postepeno se kroz evanđelje otkriva i kad bude najjasnije sjava, učenika više nema. Zašto? Zato što je sada najteže. Isus je uhićen, nosi svoj križ, evo bit će razmet. Umrijeće. Bit će pokopan. Dakle, kad misterij najjasniji bude otkriven, njih nema zato što je na najteže. Dakle, vidimo, Marko nam želi poručiti kao evanđelist, Isusov misteriju se može pristupiti, ali najbolje, najjasnije preko križa i uskrsnuća. A to su stvarnosti koje čovjeka zbunjuju, po najviše ne zbunjuju. Možda nam je teško reći što više zbunjuje. Patnja, muka, križ, smrt ili Isusov uskrsnuće. Gdje se vjernik bolje snalazi, teško je reći. Ovdje, pošto je teologija kao takva sistematsko razmišljanje, govorenje o Bogu, ovdje Markova teologija zapravo izražava proturječje. Njegova riječ zbunjuje ljudsku misao i mudrost.
Evanđelje je slika Božja koji se objavljuje se u Isusu, ali vidjet ćemo kad ga budemo pratili izbliza, kad budemo ulazili u dubinu, koliko to budemo uspijevali, ono je zapravo za neke skandal, a za neke ludost. Upravo kako bi Pavao rekao u svojoj prvoj poslanici Korinćanima. Marko, evanđelist, želi nam poručiti da je činjenica da je Bog postao čovjekom, da je Isus iz Nazareta ujedno i Krist i Sin Boži, to je toliko šokantno da nikad ne može biti dovoljno naglašeno što iz toga proizlazi. Koja je posljedica? Proizlazi, vidimo iz cjeline evanđelja, to da čovjek u dodiru s tom neshvatljivom Božjom blizinom jednostavno je u napasti ne vidjeti, ne shvatiti i ne samo ne vidjeti i ne shvatiti, nego ne prihvatiti, osuditi, pa i nastojati eliminirati tu prisutnost. Kao stalna opomena stoji činjenica sljepoće vjerskih vođa koji Isusu nisu prepoznali Sina Božjega, ali isto tako stoji i sljepoća i tvrdoća čak njegovih učenika, koji ne samo da se Isusu opiru za vrijeme njegovog javnog djelovanja, nego ga ni uskrslog još uvijek ne prihvaća. Još uvijek sumnjaju i onih korijena. Bilo je učenjaka koji su proučavajući evanđelje po Marku došli do zaključka, pa to je dosta mračan tekst. To je po sebi jako mračno djelo. Može se i takav dojam dobiti. Međutim, kad gledamo evanđelje, on ima svoje svijetle momente i ti momenti su upravo, bez obzira koliko možda prostorno gledajući evanđelju, tih momenata nema puno, njih je malo, ali bacaju dovoljno svjetla da možemo razumjeti što nam evanđelist želi time poručiti. Naprimjer, nasuprot ovom neprihvaćanju, nesvaćanju, tvrdoći, stojaće ispovijest vjere rimskog satnika, poganina, čovjeka koji sa teologijom, sa vjerom, sa vjerskom poukom, kršćanskom, nema nikakve veze. Ali koji je i prije uskrsnuća, gledajući Isusovo umiranje na križu, u njemu prepoznao Sina Božjega. Što nam evanđelje time želi reći? Iznenađujuća Božja blizina, neprepoznatljivost za mnoge, međutim vidimo, pa ima koji prepoznaju. Čak prepoznaje onaj od kojeg se toliko ne bi nadao. A oni od kojih bi se to očekivalo nisu prepoznali. Što to znači? Između redaka evanđelje nam želi reći, Gospodin je prisutan. Njegova prisutnost je zagarantirana. Međutim, hoće li ga neko prepoznati ili ne, to je druga tema. To je pitanje otvorenosti srca. Ili da skratimo, Božja blizina da, uvijek i sigurno, ali ona je ispit srdaca. Thomas Merton, glasoviti i znanstvenik, nakon svoga ulaska u samostan, u trapiste, posvećenost duhovnosti, teologije, lijepo je kazao. Onaj tko zaista čita Sveto pismo, prije ili kasnije će zapaziti kako ono čita njega. Čitateljiv hod kroz evanđelje po Marku, zato treba biti pokušaj i razumjeti Isusa, razumjeti život koji u njemu bio, likove oko njega, da bi si čitatelj kompletirao kakav bi to idealni lik prema evanđelju bio, a preko svega toga sebi će omogućiti hod u vlastito samosvaćanje. Prvi kršćani to nisu činili iz puke radoznalosti ili što bi zato bili plaćeni kao nekakvi profesionalci, istraživači, publicisti. Ne. To su oni morali prije svega radi sebe sami. Odgovor na pitanje svoga života mogli su pronaći samo u Isusovom životu. Vidite koliko je to podudarno s onim što kaže Sveti Pavel, na primjer u poslanici Filipljanima, kad kaže sve daje da upozna njega i snagu uskrsnuća njegova i zajedništvo u patnjama njegovim, ne bih li kako
suobličen smrti njegovoj, prispio uskrsnuću od mrtvih. Ili kraće, reći će u poslanici Galačanima, moj život je Krist. U meni živi Krist. Zato je prva kršćanska zajednica, zato su ti prvi vjernici, kako bi mogli živjeti Isusovim životom, prvo morali proučiti taj Isusov život i onda u njemu tražiti odgovore na pitanja svog vlastitog života. Morali su doći do nacrta, do projekta rekonstrukcije Isusovog života. Kad ga kompletiraju, onda će u njemu tražiti odgovore na pitanje svog života. I na posljedku. Treba dodati još nešto jako važno. Zvuči neobično, čak i paradoksalno. Koliko god da smo govorili o svrsi, razlozima pisanja evanđelja i tako dalje, kako ga budemo čitali, pratili, uočit ćemo već od sljedećeg puta, od uvodnog teksta, evanđelje zapravo, iako ima svoju svrhu, razloge nastanka, u konačnici, evanđelje ne služi ničemu. Jer ono se ne može upotrijebiti, iskoristiti, instrumentalizirati. Ono nije pisano da bi ikomu služilo. A kad su se pokušavali poslužiti njime, onda su ga izdali, ispraznili njegovu poruku od njezine osloboditeljske i obnoviteljske snage. Zašto ne služi ničemu? Ne služi ničemu zato što je ono kao i ljubav. U njemu možemo susresti Isusa. Ono je susretište. U njemu nas čeka Isusov život. Stoga je sama misao da bi evanđelje moglo nečemu služiti, stavlja u pitanje takav pristup i motive koji iza tog pristupa stoje. Ne samo da ničem ne služi. Ono je snaga koja sve probija i preokreće. Evanđelje je trajno, kontinuirano raskrinkavanje servilnosti i onih struktura koje sprječavaju korak u slobodu. No, njegova snaga, probojna snaga, nije rušilačka i destruktivna. Ona u sebi nosi ljepotu dara, ljubavi, koja se jednostavno ne može staviti u nikakve okvire. To je život koji ključa i ne da se obujmiti, uokviriti, zauzdati i onda upotrijebiti kako to nam odgovara. Ljudi to mogu činiti, ali onda više nema evanđelja. Onda evanđelje je izdano i deformirano. U svojoj biti ono je snaga za preokret, snaga za promjenu, snaga za iskorak u novi horizont. I zato evanđelju, njegovoj snazi, svaki je okvir tijesan, preuzak, a najkomotnija je sloboda. Tu je njezin prirodni dom. Gdje je duh gospodnji, ondje je sveta. Ono ničem ne služi, ali sve mijenja. Evo, sve čini novo. Sve dok Krist ne postane naš. Pa i prve njegove riječi ovdje u evanđelju, kad navijesti kraljevstvo Božje, dodaće, obratite se i vjerujte u evanđelju. Promjena. Odmah, prvim riječima, promjena. Jer njegova osoba, kraljevstvo koje iz njegove osobe izžarava, puno je snage, puno je slobode i života koji se ne da obuzdati, koji uvijek ide u puninu i onda onaj koji je evanđelje prihvaća, normalno da je pozvano obraćanje na iskorak za ovom snagom, za ovom puninom, normalno da je pozvano k novim horizontima kamo ga zove ova struja života koja iz Isusa izlazi, zove ga snaga kraljevstva. Evo, toliko nek bude za večeras u ovoj uvodnoj temi, a sljedeći puta idemo na prvo poglavlje od 1. do 8. redka. Hvala vam na pažnji.